12. zadatak. 12. zadatak. Vektori. Riješit ćemo ga na dva načina. Možemo ga prebrojavati. Ovo je jedinični vektor u smjeru x osi, znači to je i vektor. A ovo je j vektor u smjeru y osi. I sad gledamo ovako. A vektor je, idemo od ove točke, 1, 2, 3. To je 3 jedinična vektora u smjeru x osi, znači to je 3i. I od ove točke idemo dole, 1, 2, 3, 4. U kontrasmjeru od j vektora, znači to je minus 4 j vektor. To vam je 7. razred osnovne škole. Ok, to je prvi način. Drugi način je da čitamo koordinate ove točke. Znači ovo je minus 2, minus 2 i 1, 2, 3, 4, 5. Minus 2, 5. A ova točka je 1, 1. Znači imamo prvu točku, minus 2, 5. I drugu točku, 1, 1. Vektor zadan sa dvije točke. Označimo x1, y1, x2, y2. Tu formulu imate u pratećim formulama. Dakle, nije problem. Ovo sam vam isto najavio, koji je gledao moje ove video instrukcije i upute, znao je. Ako nije, nije. Da li će biti puno padanja? Bojim se da hoće, jer nema opet tih zadataka koji se ukucavaju i nisu na poklon. To je to. Vidit ćemo, biti se svašta. Nije teška matura, teže od prijašnjih, ali nije to teško. Prateće formule. Vektor zadan sa dvije točke, a vektor je ovo. To je jednadžba, formula. Jel? Znači imamo je. Četvrta stranica formula. Znači pišemo. A vektor je x2 minus x1 i plus y2 minus y1 j vektor. Jel? I sad samo uvrstimo. 1 minus minus 2 i vektora plus 1 minus 5 j vektora. I dobijemo minus i minus daju plus. Znači a vektor je 3i minus 4 j vektora. Evo ga, dobili smo isti. Što reći? Da li je ovo težak zadatak? Rješenje nam je pod 3. Pod D. Da li je ovo težak zadatak? To nije težak zadatak. To vam je zadatak. Da li to sedmi razred? Nisam siguran. Zato što on još. Možda bi moglo to prolazilo prije pod sedmi. To je sad prvi srednje i treći srednje. Znači zadatak je lagan. Da li je vama lagan? Nemam pojma. Vjerojatno gimnazijalcima je. Ovi koji su se švercali nije. Ovo lagan. Da vidimo dalje. Jednadžba pravca, to smo rekli. Paralelni pravci, rekli smo. Ima ih dosta laganih. S time da nema onih poklon zadataka. A to vi čekate. Ili jedan dio vas čeka. I onda bude svašta. Dobro. Doće nove generacije i doće ekipa. I iduću godinu ja to njima sad napravim. Pa ko se uključi moje instrukcije, uključi. Ko ne. Opet dobro.